današnji svečarski dio, da tako kažem, osnivanja stranke Pravde i povjerenja ovdje u Sarajevu. Pa, gospodine Budimir, jedna kratka izjava na portal Javno dva o vašim prvim dojmovima. Jeste li zadovoljni, jeste li očekivali ovoliki broj gosti, uzvanika, kako su vaše? Pa moram reći da sam prezadovoljan sam iz tog razloga što je prvotna ideja inicijativnog odbora bila da se osnivački skup organizira skromno i sa malim brojem članova, onako kako je to predviđeno zakonom o osnivanju političke stranke, no međutim, ipak je prevladalo razmišljanje inicijativnog odbora koje, tu sam preglasan, moram odmah reći, da napravimo osnivačku skupštinu koja će pokazati već od samog trenutka osnivanja određenu snagu. Činjenica da je stranci pristupila već 1071 osoba, znači stranka sa današnjim danom na 1071 član, je bila razlogom zašto smo se odlučili ipak pozvati izaslanike tih do sada učlanjenih članova stranke Pravde i povjerenja i organizirati jednu ovakvu svečanost i na taj način poslati poruku da smo mi već sada jedna, neću reći pretjerano velika, ali ozbiljna politička snaga, da smo parlamentarna stranka na razini parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, da smo zastupljeni već u određenim kantonalnim, odnosno županijskim skupštinama, da među članstvom već imamo i vijećnika u općinskim vijećima ili gradskim vijećima. Prema tome, to je od samog početka djelovanja, iako još uvijek nismo službeno registrirani, mi smo danas tek stvorili uvjete za registraciju stranke, od trenutka kada stranka bude registrirana, ona će sudjelovati u političkom životu i u donošenju odluka na razinama entiteta, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine. Uglavnom, ovim današnjim događajem ovdje u Sarajevu krenuli su na neki način već pripremi za sabor koji bi se trebao kada održati. Upravo tako, opredeljenje inicijativnog odbora, a sada će sve te aktivnosti koje do sada provodio inicijativni odbor preuzeti danas izabrano predsjedništvo, jeste da se izborni sabor stranke održi do polovice šestog mjeseca. Do polovice šestog mjeseca, to u Sarajevu, Mostaru? Izborni sabor je predviđen u Mostaru. Hvala. Hvala.